Gospodine Isuse Hriste, ti koji si se ozdrava od našega života, daj nam, molimo te, svoga duha siromaštva, da nas štiti od svih zala, daj nam duha poniznosti i jednostavnosti, da nas oslobađa od robovanja nama samima, daj nam smisao i veliku dušu razumijevanje križa, da možemo ljubiti samo tebe, nego tebi i tebi sve ostalo ljudi stvari. Pokušac je meka kad voli i prašta, a živi je lutak kad priče nam mašta. Bogatom nagradom Bog će uzvratiti, živjet ćeš dugo i sretno. Kad sam bio tri moja brata i ja, kad sam bio četvorica nas, imao sam glas kao vjetar, ruke kao hridine, srce kao viganj. Radovao sam se sebi, imao sam braću, imao sam uspravan hod. To su bila tri moja brata, moj brat i moj brat. Zato ovu svetu noć, kad izgovaramo svoje Bogu da, obitelji naše stavljamo Bogu kao molitvu i da. Draga braće i sestre, svima lijepi pozdrav na početku svečanog obreda gdje nas je okupio sveti Franjo oko svoga najdražeg prijatelja kojem je cijeli život dao Isusa Hrista i našega prijatelja. Pozdravljam naše ramaše i poslušija kojima je ovo svečan i duhovan dan. Pozdravljam i druge pramaše koji su nam došli iz našega hercegovačkog franjevačkog bratstva, svi smo jedno, framu iz Kočerina, framu iz Humca, framu iz Graca i Kočanca, framu iz Ružića, framu iz Gradnića, framu iz Tomislavgrada, Širokoga Brijega, te predstavnike frame iz Zagrebačke Dubrave, gdje je naša bivša članica Iva Čuljak postala i do predsjednica. Ovdje su pred tobom oni koji žele živjeti kako sveti Franjo hoće, pokušavati će. 120 kandidata koji žele biti primljeni u hramu. 91 kandidat koji žele dati prva svoja obećanja života Franjevačke mladeži i 158 oni koji će obnoviti svoja obećanja sa već iskusnim životom u Franjevačkoj. Zahvaljujem se na pozdravima i dobrodošlici koju mi je uputio Mario. I sada ja vam upućujem svoje pozdrave. Pozdrav svima vama, dragi kamaši. Opet poseban pozdrav vašem predsjedniku Cvitanu i vašem drugom asistentu Mariju. Radostan sam da sam ovdje, da sam ovdje u vašem lijepom bratstvu, vašem velikom bratstvu, poznatom bratstvu, vašem dinamičnom bratstvu. Radujem se da mogu biti dio ovog vašeg slavlja, slavlja koje je središnji događaj u evo u godini jednoj koja obilježava život pramaša. Gospodine, ti si pastir moj, ne
bilo. Ta na to ste pozvani, jer i Krist je trpio za vas i ostavio vam primjer, da idete stopama njegovim. Isus im kazao tu prispodobu, ali oni ne razumješe što im htjele time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, zaista, zaista kaže vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroz zame ko uđe, spasit će se i ulazit će izlaziti i pašu nalaziti. Koliki mladi danas životare, život anžine, žive. Koliki mladi zapravo se još nisu otvorili izobilju života kojeg nam Isus danas to govori u evanđelju, želi darovati. Koliko mladi su dopustili zapravo da ih život onako nekako nosi, kao što voda nosi bocu praznu, bez ikakva cilja, vitla s njom kud god hoće, kamo hoće. Vi, dragi mladi, koji ste sad ovdje, bilo da ste u Osuškoj frami, bilo da ste u nekoj drugoj frami, ili da ste uopće ovdje na misi, imate radost i milost da ste prepoznali Isusovu ponudu i da želite stvarno živjeti svoj život s njima. Imate radost i milost da ste u frami. Imate radost i milost da možete gledati frami u kojoj ste izložili tu uz rog svoje web stranice, da možete gledati njega, da možete pratiti njegov put i da možete u hrani prepoznati tu preobrazbu života. Preobrazbu. Vrijeme do Krista i vrijeme poslije Krista. I vjerujem da možete gledajući hrani prepoznati tu istu mogućnost za svoj život. Neka pristup oni koji žele ući u bratstvo Franjačke vlade. Maja Paraković, Ivan Magarić, Antonija Bago, Denis Bago, Leo Bago, Marijana Bago, Petra Bago, braćo i sestre. Mi ovdje prisutni, molimo da budemo primjeni u bratstvo Franjačke mladeži, kako bismo ponovno spoznali našu presumilost i srećom zauzetošću nasilovi našeg gospodina Isusa Krista. Gospodine Isuse, Ti si nas pozvao i izabrao da te možemo, koliko je moguće bolje slijediti, kako je to učinio sveti Franjo. Mi ti, gospodine, zahvaljujemo i prezirimo se, da ćemo biti ustrajni i pažljivi slušati tvoje riječi, ustrajni u osobnoj zajedničkoj molitvi. Uživat ćemo tvoju ljubav u sakramentu pomirenja i na eharistijskoj uzdi. Marija, Majka tvoja i majka naša, neka ti preporuči naše želje i molitve. S radošću u srcu, bratstvo prihvaća vaše želje i prima vas da započnete put vaše formacije. Neka ustanu oni koji žele na godinu dana produžiti obećanje življenja evanđelja u bratstvu Franjevačke mladeži. Program Franjevačke mladeži i odgovoriti na ljubav Krista Isusa.
Draga braćo i sestre, svi mi čestimo za jednim boljim svijetom gdje kraljuju ljubav i radost. Žrtva je velika, velik gospodin, ali je radnika malo. Često nedostaje graditelja za takav bolji svijet. Zahvaljujemo zato Bogu za ove mlade koji u punini zajedništva žele živjeti sa svjetovnim bratstvom i svom kraljevačkom obitelji. Neka Bog potvrdi vašu odluku i blagoslovi vašu mladost u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Draga mladeži, primite ovaj tau, znak spasenja kojim ste bili obilježeni na dan svoga krštenja. Ako i mi otpuštamo dužnicima
podaci, hvala Bogu, hvala svima. Pra Josipu na predloženju i svim svećenicima i hramama koji su došli, a hramaško oko našeg predsjednika još i ovdje zamijetilo, neko je nisam pozdravio, tako da su nam ovdje hramaši iz Roškog polja, iz Gorice Sovića, Međugorje i Čerina i onih devet koje smo ranije nabrojali. Hvala našem zboru. Ove godine smo odlučili da pjevaju bivše naše hramašice i neke sadašnje. Neke su od njih već profesorice glazbe i pjevanja, neke će to uskoro biti jer studiraju, pa nek se osjeti taj plod rada i napora. Blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas Gospodin licem svojim obasi, a milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrati na vas i mir vam donese. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u mir.